Hrvatska minimalna plaća je među najnižima u Europi. Primjera radi u susjednoj Sloveniji je gotovo duplo veća nego kod nas. To je katastrofa. Katastrofa. Evo. Mislim da bi u Hrvatskoj općenito plaće trebale biti veće, pa onda samim tim i minimalna. Pa normalno da bi. Jer to je, još jedan govorim, katastrofa. Evo. Ja ne znam kako ljudi preživljavaju to. Zato se i mladi iseljavaju jer ne vide ovdje nikakvu perspektivu. Dok plaćaju režije i sve što treba, nemaju čak ni za kruh. Minimalac trenutno iznosi 3400 kuna neto. U četvrtak u Saboru će se na rasporedu naći izmjena zakona o minimalnoj plaći. Nekoliko sindikata se udružilo i dalo je svoje primjedbe i svoje prijedloge. To smo uputili na saborski odbor za rad gdje se u potpunosti ignoriralo osim zastupnice Radničke fronte Katarine Peović. Očekuje se da će se uredbom podići minimalna plaća za par stotina kuna, ali iz Radničke fronte nisu zadovoljni. Zakon koji sad ovim raspravljamo je zakonski definirano da poslodavac može isplatiti plaću i manju od minimalne. Najgore je što je taj izuzetak baš na ugovorima o radu. Kod radnika prevladava mišljenje kako se minimalna plaća odnosi samo na one koje kao takvu zaista i primaju, što je netočno. Minimalna plaća je temelj, jer što je ona veća, veće su i plaće za ostale složenije poslove, poručuju iz Radničke fronte. Trenutno ima oko 52 tisuće radnika koji primaju minimalnu plaću. To je jako veliki broj i to je jako veliki broj siromašnih. Nažalost, ovaj zakon izgleda da će produžiti takav trend i povećati broj. Zbog toga su pripadnici Radničke fronte održali konferencije za medije paralelno u tri grada, Puli, Rijeci i Zagrebu, kako bi ukazali na važnost zakona o minimalnoj plaći i njegovom utjecaju na plaće i status radništva općenito.